Pozdrav još jednom, cijenjeni gledatelji. Borba za drugo mjesto na osječkom turniru Basket for Kids, Borovo protiv Belišća. Vrijednosnice Osijek su uvjerljivo osvojile ovaj turnir, to se očekivalo. Najkvalitetniji sastav imaju mladi Osječani. Oni će se pridružiti Zadru i Zagrebu na Final Fouru za Hrvatsku 25. ožujka u Zagrebu, dvorani u Dubravi. Četvrtog sudionika ćemo doznati nakon turnira u Pazinu 16. ožujka. Dakle, Borovo i Belišće za drugo mjesto. Borba. Belišćani nastupaju u sljedećem sastavu. Kapetan s brojem 11 Jan Lukačević, 4 Luka Šušak, 5 Jani Vinogradac, broj 6 Fran Magušić, 7 Luka Fučkar, 8 Josip Tadić, 9 Edi Ignjatić, 12 Marko Mihaliček, 13 Jako Vanočić, 14 Ivan Sopek i 15 Luka Šimić. Trener je Boris Šimić. Za Borovo Vukovar, trener Damir Ravkić. Kapetan Fran Nikolić s brojem 6. Zatim 4 Luka Cvitković, Ivan Ragač 5, 7 Nebojša Smiljanić, 8 Saša Dobrijević, 9 Luka Vesić, 10 Marin Tomljenović, 11 Filip Belobrajdić, 12 Dario Slavka, 13 Nemanja Jović, s brojem 14 Simeon Serdar i s brojem 15 Veljko Bjelanović. U prvom kolu Belišće je izgubilo od Osječana 23-79, u drugom su dobili Klasije iz Slavonskog Broda 44-17, što se Borova tiče 69-19 protiv dječaka iz Slavonskog Broda, i u drugom kolu poraz od vrijednosnica Osijek 22-76. Vjerujem da će ova utakmica biti zanimljivija, izjednačenija nego protekle. Dva slobodna bacanja za Belišće, s brojem 13 je Jakov Anočić. Koš. Druga lopta nije dobra od strane Jakova. S brojem 4 zabija koš. Bravo, Luka Šušak. Trinula vodi Belišće, 5 minuta 20 sekundi do kraja prve četvrtine, 4 puta 8 minuta. Turnir Basket for Kids u organizaciji Sport kluba. Tadić. Imali prostora? Nema, vratio je Tadić. Krasno odigrano, 5-0 Belišće. Anočić, odličan start dječaka koje vodi Boris Šimić. Ovo su podjednake momčadi, realno. Slične kvalitete, vidjet ćemo tko će u ovom susretu slaviti. Četiri minute, gotovo igre u prvom periodu, uskoro će se mijenjati petorke, ide još jedna kontra, Anočić, 7-0 Belišće, fantastičan ulazak u susret bijelih, hoćemo li konačno vidjeti prvi koš Borova, još ništa od toga, Anočić,
imali prekršaj, nema, ali je zato na pravom mjestu, pravo vrijeme Edi Ignjatić, mislim, ili je to bio Tadić prije. 9-0. Mijenjaju se, dakle, petorke. Vidjet ćemo kako će druga petorica djece iz Borova Vukovar reagirati. Evo vidite, 3 minute, 19 sekundi do kraja prve četvrtine. 9-0 ima Belišće. I evo konačno prvo koša. Zabio je Fran Nikolić, ko će drugi nego kapetan preuzeti odgovornost. Ništa od koša. Sada je Nebojša Smiljanić bio precizan. 9-4 za Belišće. Imat će Nebojša i dodatno slobodno bacanje. Pogađa Smiljanić. Šimić. Izgubio je Luka loptu. Međutim, ostaje u posjedu bijelih. Lukačević pa Mihaliček, na kraju lopta Borovo Vukovaru. Velika borba za loptu. Tamo su bili Sopek i Šimić u glavnoj ulazi. Na drugoj strani promašuje i Jović, čini mi se. 9-5 za Belišće, sama završnica prve četvrtine. 44 sekunde su još ostale u prvom periodu. Mihaliček. Lukačević, Šimić za dva, nije prošlo. Pa onda blokiran Sopek. Nebojša Smiljanić blokada, evo Smiljanića na drugoj strani, ne zabija. Mrtva lopta, kome ide crvenima. Mihaliček. Šimić. Koš bi morao biti priznat. Tako je. 11-5 Belišće. Bolji bijeli puno u prvoj četvrtini. Zabija Šimić, dodatno slobodno bacanje. Kraj prve četvrtine, prvih 8 minuta je za nama. 11-5. Belišće vodi protiv Borovo Vukovara.
Sve je spremno za početak druge četvrtine. Borovo protiv Belišća. Dvoboj za drugo mjesto osječkog turnira Basket for Kids. Točan je Šušak. Za tri, nije prošlo. Bio je blizu pokušaj Tadića. Vesić. Koš, možda je tu bio i prekršaj. Ali se suci nisu oglasili. Kontra i promašaj Zicera Jakova Anočića. Na drugoj strani nije Vesić prošao, odnosno postigao koš, a ovo je greška u vođenju Anočića. I Luka Vesić, 2005. S brojem 11 Filip Belobrajdić, također 2005. godište, prekršaj. Dva slobodna bacanja. Mijenjaju se petorke, sredina drugog perioda. Evo rezultat, 13-7. To je ipak time-out, 6 minuta do kraja prvog poluvremena, dva slobodna bacanja. Za Borovo, Filip Belobrajdić. Još jedan koš dječaka iz Belišća, 15. Kome lopta, Bijelima. Bolje za sada stoje na parketu Belišćani. Puno je do kraja. Dva slobodna bacanja imat će Josip Tadić. Od table, točan. Bravo za Tadića.
Tu će ovu igru baciti Nebojša Smiljanić, brojem 7. Ne dolazi lopta do Smiljanića. Lopta ipak za Borovo Vukovar. Dva slobodna bacanja, Fran Nikolić, kapetan ekipe koju vodi Damir Ravkić. Koš. Točan je bio Nemanja Jović. Zanimljiva izjednačena utakmica. Za sada Belišće ipak nešto konkretnije, bolje. Nova slobodna bacanja. Sada opet za Belišće. S brojem 11, to je Jan Lukačević, kapetan. Pogodio je Lukačević. Ili koraci, ali suci ništa nisu sudili. Lopta Belišću. Minuta 15 do kraja prvog poluvremena. S brojem 15 Veljko Bjelanović, dječak rođen 2007. u redovima Borovo Vukovara. Jović, ništa od ovog koša, nešto su suci vidjeli. Dobro zamišljeno, ali nije prošlo od strane Jana Lukačevića. Imao je loptu Smiljanić, pa mu je ispala. Ipak na kraju za Marina Tomljenovića. 10 u redovima Borovo Vukovara, izgubio loptu. Vinogradac i Sopek. Dobra finta, ali nema koša Jana Lukačevića. Odlično dodavanje Šimića, ali ništa od koša. Lukačević. Promašio na kraju Marko Mihaliček. Ali i dalje imaju šansu dječaci iz Belišća da zabiju koš iz ove akcije. Sopek blokiran. Sama završnica prvog poluvremena i koš. Nebojša Smiljanić sa zvukom sirene druge četvrtine. 18 poena
za Belišće, 13 Borovo Vukovar, bit će zanimljivo. Treća četvrtina u tijeku, dva slobodna bacanja za Filipa Belobrajdića, Belišće protiv Borova za drugo mjesto osječkog turnira. Basket for kids. Zaista djeca mogu uživati na ovakvim natjecanjima, nije to samo igra, već i druženje, malo putovanja. Miljanić, točan, vrlo meka ruka. Prvu četvrtinu Belišće je dobilo 11-5, drugu Borovo-Vukovar 8-7. Evo, kod crvenih igrača s brojem 15, Veljka Bjelanovića, dječak rođen 2007. 2007. i Marin Tomljenović, te Darko Dario Slavka i Luka Cvitković. Ragać je 2008. Ivan. Look
Kačević gubi loptu. Nisu realizirali kontru crveni. I bravo za Luku Šimića, odmjerio je to na pravi način, zaista lijep potez Luke. Evo nove situacije u kojoj Belišće može do koša, ipak ništa. Griješe sada dosta i jedni i drugi. Miljanić, pa Vesić. Vesić prekršaj na kraju ipak izborio ili ipak ne? Ne. To je zvižduk s drugog terena gdje vrijednostice Osijek uvjerljivo vode protiv Klasija iz Slavonskog Broda. Vrijednostice Osijek 3 pobjede bez poraza na turniru. Klasija iz Slavonskog Broda 3 poraza bez pobjede i za drugo mjesto i drugu pobjedu na turniru bore se Borovo i Belišće. Za sada Belišće ima prednost, ali puno je do kraja. Bolji su igrači Borovo Vukovara u trećoj četvrtini. Šimić. Zanimljiv pokušaj Luke Šimića, ali to je teško moglo proći. Koša, lopta za Belobrajdića. Nije zabio zicer Nebojša Smiljanić. 20-18 i dalje vodi Belišće, ali istopila se prednost koja je bila i 6-7 koševa. Minuta 12 do kraja treće četvrtine. Ovdje će po svemu sudeći biti uzbudljivo do samoga kraja. Koš za izjednačenje. Filip Belobrajdić 20-20, cijenjeni gledatelji. Za vodstvo Borovo Vukovara, Filip Belobrajdić. To je time out. Evo vidite semafor. 43 sekunde do kraja treće četvrtine. Završen timeout, ispratit ćemo jasno završnicu treće četvrtine, onda i četvrtu. Tadić nije došao do lopte. Prilika da još malo crveni povećaju vodstvo. Koša nema, ali dva slobodna bacanja za Frana Nikolića.
0 od 2. Ali skok u napadu i koš Nebojše Smiljanića, plus 4 Borovo Vukovar. ...11-2 je rezultat za Borovo Vukovar u trećem periodu. Baš su zaigrali dobro dječaci koje vodi Damir Ravkić. Lopta za Tadića. Smiljanić je posljednji igrao. Pa sada Anočić s brojem 13. Gubi loptu Anočić, uzeo mu je bez prekrša Veljko Bjelanović. Bjelanović i koša nema, ali visoki Smiljanić je tu. U zadnjoj sekundi, mislim, treće četvrtine. U svakom slučaju, 26-20 vodi Borovo Vukovar, 13-2. Za Borovo Vukovar u trećoj četvrtini, plus 6. Da vidimo kako će se stvari odvijati u posljednjoj četvrtini. Borba za drugo mjesto turnira Basket for Kids u Osijeku, turnir organizaciji Sport kluba. Jana Lukačevića, 22-26, Belišće Borovo. Promašaj Belobrajdića, ali je tu Smiljanić da popravi. 28-22. Koš mora biti priznat. I još dodatno slobodno bacanje. Ne, nema koša. Borba za loptu. Nikolić i Anočić. Lopta Belišću. Lijepo, zaista, od strane Belobrajdića, na kraju opet Smiljanić, skok u napadu i dva slobodna bacanja. Lijevoruki Smiljanić. Evo, 30. koša Borovo Vukovara. Lukačević puno je držao predugo loptu svojim rukama, izgubljena je.
Smiljanić, nije pogodio. Pa onda Anočić. Ništa od koša, Belobrajdić. Nije pogodio Smiljanić iz dva pokušaja. Lopta za Jakova Anočića. Da, iscurila šteta. Blizu pobjede je Borovo Vukovar. Izgubio Belobrajdić loptu, pa Anočić, pa tu je prekršaj bio. Otprilike dvije minute do kraja ovog dvoboja. 30-22 vodi Borovo Vukovar, koji je odlično igrao u drugom poluvremenu. Pet razlike nakon prve dvije četvrtine vodilo Belišće, sada je velikih 30-22. Podhitno treba Belišću koš. Lopta Borovu, Vukovar. Serdar je izgubio loptu. A onda prekršaj Nemanja Jovića. Vrijednosnice Osijek, dakle, prolaze na Final Four za Hrvatsku. Zadar, Zagreb, vrijednosnice Osijek. Vidjet ćemo tko će im se pridružiti nakon turnira momčadi iz Istre i Kvarnera. U Pazinu je taj kvalifikacijski turnir i to ćemo jasno popratiti. Smiljanić. Nebojša Smiljanić, koš, 32. Borova Vukovar, bit će zadovoljan Damir Ravkić, njihov trener, na kraju drugo mjesto na turniru. Lijep uspjeh protiv vrijednosti sa Osijek se ne može. Naravno, ne u ovom uzrastu. Nije pogodio Fran Nikolić. Samo dva koša u ovoj posljednoj četvrtini i dva u trećoj, dakle ukupno 4 poena Belišća u drugom poluvremenu. Tako se ne može dobiti nikoga. Evo, 38 sekundi do kraja. Pobjednik je poznat. To je Borovo Vukovar. Imat će dodatno slobodno bacanje Lukačević. 32-24. Lukačević. Ima li koša? Nema. Ali tu je napadački skok. Tadić mora ići na koš i na kraju zabija Luka Šimić. 32-26, manje od 30 sekundi. Je ostalo do kraja 16, 15, 14, 13. Dakle, 32-26 pobjeda Borovo Vukovara protiv Belišća u borbi za drugo mjesto na ovom turniru Basket for Kids u Osijeku, prve vrijednosnice Osijek, drugo mjesto
Borovo Vukovar, treće Belišće i četvrto Klasije iz Slavonskog Broda. 32-26, promjene nema što se rezultata tiče. Eto, ciljni gledatelji, odkomentirali smo i ovaj dvoboj.